izrazito zanimljive teme. S jedne strane i ova konferencija o budućnosti Europe i ova druga tema, takozvani Repower Europe, koja nam je zanimljiva svima skupa. Jedna i druga tema su zapravo išle na sindikalnu inicijativu. Ne bih volio da zapravo ona prva tema vezana o konferenciji o budućnosti Europe ostane negdje nespomenuta ili negdje sa strane radi toga što je smatramo izuzetno značajno. Nažalost, kad se to i trebalo lansirati još 2020. godine, zbog COVID-a je cijela priča zaustavljena i prebačena na 2021. godinu i tada praktički od Dana Europe 2021. do Dana Europe 2022. godine trajala je godina dana u kojoj su građani Europske unije mogli komunicirati izravno svoja promišljanja, svoje prijedloge, ideje vezano za ono što i kako vide Europsku uniju. To je bilo rađeno na razini Europske unije, međutim jednako tako i na razini pojedinih zemalja članica. Nažalost, socijalni partneri u Hrvatskoj nisu bili izravno uključeni u radnu skupinu koja se bavila uže tim područjem. Mi smo upravo na našu sindikalnu inicijativu, na inicijativu NHS-a, tražili i preko resornog ministarstva rada, ali i preko predsjednika vlade, da nas se uključi u različite programe. Danas smo čuli da je tih programa bilo izuzetno puno u Hrvatskoj, da je bilo puno prijedloga, da su sudjelovali organizacije civilnog društva, no nažalost ne i sindikati i poslodavci kao takovi, pa je to opet pokazalo da zapravo nedostaje to jedno razumijevanje o ključnoj ulozi socijalnih partnera u društvu. Mi smo kao sindikati izuzetno zainteresirani za to područje. Naša je krovna udruga Europska konfederacija sindikata o tome raspravljala, upućivala i na razini Europske unije. Govorimo i o toj pravičnijoj raspodjeli u budućnosti, većem uključivanju građana, kolektivnom pregovaranju, pravičnom sustavu socijale u cjelini, od mirovinskog sustava, zdravstvenog sustava, pravične tranzicije u ovoj digitalnoj transformaciji društava itd. itd. Sve je to nešto gdje smo imali što reći, o čemu smo željeli govoriti, ali nažalost nismo imali prigode. No vjerujem da će zapravo ova druga tema uzeti puno više pozornosti, a to je upravo ova priča što i kako dalje vezano uz inflaciju, što i kako dalje vezano uz drastična poskupljenja energenata, a jednako tako hrane i svega drugoga. Danas s ovim uvodnim dijelovima o kojima je govorio i ministar gospodarstva, o tome se osvrnuo nešto u samom uvodu i predsjednik vlade, mogli smo čuti da vlada radi na tome i da promišlja o nastavku mjera. Međutim, činjenica je da vrijeme brzo teče i da ove mjere koje su i do sada donesene pokazuju rezultate, ali ne u dovoljnoj mjeri. Primjerice, kad je riječ o spuštanju PDV-a na hranu, tu smo vrlo jasno vidjeli da je tu bilo vrlo malo utjecaja uz djelomično opravdanje i sa poslodavačke strane da su im rasli i ulazni troškovi, međutim primijetili smo da dobar dio tih cijena nije imao opravdanje i u rastu ulaznih troškova, jer su mnoge cijene rasle i puno prije toga ili su višekratno rasle. Činjenica je da su neki svoje cijene dizali već prije nego što je došlo do poskupljenja energenata, nego što je zapravo došlo novo brašno kad je riječ o pekarskim proizvodima itd. Ono što moramo napomenuti to je da inflacija nema jednak utjecaj na sve. Nema jednak utjecaj na siromašne i nema jednak utjecaj na bogatije. Nema jednak utjecaj na umirovljenike, obitelji sa više djece, staračka kućanstva, samačka kućanstva, obitelji koji imaju bolesne članove u svojim samom sadržaju obitelji kao takve. Dakle, činjenica je da ova inflacija, ovaj cjenovni udar drastično udara upravo na one sa najmanjim primanjima, bilo da je riječ o mirovinama, bilo da je riječ o plaćama.